djeveri u traperice, plave, crnu jaknu, zimsku. Imao je negdje oko 40 godina. Glasnogovornica Policijske uprave Istarske Ivici Ovničeviću opisuje našeg snimatelja, kojem je okrenuta leđima. Da li se sjećate oči kakve je imao? Da li su krupnije, sitnije, malo više zatvorenije, tamnije, svjetlije? Općenito, kakve put je osoba? Tamni put, tamni oči, dobro. Kod fotorobota uglavnom nije moguće pogoditi savršenu sličnost, ali cilj je dobiti što više detalja na osnovi kojih se sužava broj osumnjičenih, kaže naš sugovornik. Počinitelje najbolje pamte direktno napadnute osobe, najčešće žene. Činjenica osobu dosta dobro nacrtao, vidite na nju promjene velike. I onda ja stanem da pokušam malo s njom razgovarati, da je primjeri da li može nastaviti dalje, da li smo i to dobro taj opis odradili. I tako da u većini slučajeva žene budu te koje bolje opisuju. Nažalost, počinitelji krivičnih djela, posebno pljački i razbojstava, sve se bolje maskiraju i prerušavaju. Žalostan sam što u posljednje vrijeme sve više imamo, znamo i sami, te silne provale u kuće obiteljske. Vjerojatno i ova kriza je utjecala da su možda i neki koji nisu bili skloni činjenju nekih kaznenih djela, da su se i oni upustili. Ne portretira inspektor Ovničević samo kriminalce. U slobodno vrijeme bavi se slikanjem posve nedužnih građana, ali i pejzaža. Do sad je izlagao u Parizu, Švicarskoj, Firenci, SAD-u i Kanadi. Sa Vesnom Nežić Ružić, našom poznatom pjevačicom, vrhunskim glazbenikom, dogovorio sam spoj umjetnosti i glazbe, gdje me ona i njezin dragi suprug Dario Ružić pozvali da zajedno idemo u Ameriku, gdje je ona imala koncerte vrhunske, naravno tamo gdje ona imala koncerte, ja sam imao tu moje izložbe. U narednoj godini ovaj policajac umjetnik planira gostovati u Njemačkoj te u Londonu. Nama preostaje da se nadamo kako nam lica neće završiti na tjeralicama, jer bi HTV-ov snimatelj i novinarka na osnovi ovih crteža bili vrlo brzo lišeni slobode.